Nakon poraza od Portugala nije boljelo samo što je Hrvatska ispala sa svjetskog prvenstva, nego osjećaj da smo možda posljednji puta gledali reprezentaciju kako poznajemo gotovo 10 godina. Modrić ima 40, Perišić 37, Kramarić i Budimir također su pri kraju reprezentativnog puta, a samo nekoliko dana nakon ispadanja otišao je i Zlatko Dalić. Odjednom više ne pričamo samo o jednom lošem rezultatu, nego o tome da odlazi cijela jezgra momčadi koja nas je navikla na medalje, produžetke, penale i pobjede protiv reprezentacija koje smo se nekada unaprijed bojali. Je li s Modrićem završila i Hrvatska kakvu poznajemo ili nova generacija stvarno ima dovoljno kvalitete da nastavi ovu priču? Upravo to ćemo pokušati odgovoriti u nastavku videa. Prije nego što krenemo pričati o igračima koji dolaze, moramo se vratiti na ono što je ova generacija ostavila iza sebe, jer tek kad pogledaš cijelo razdoblje od Rusije do danas, shvatiš koliko su promijenili način na koji gledamo repku. Hrvatska je 2018. igrala finale svjetskog prvenstva. 4 godine poslije u Katru osvojila broncu, a 2023. smo došli korak do trofeja u finalu Lige nacija protiv Španjolske. U samo 5 godina 3 puta smo igrali samo završnicu velikog natjecanja, što bi bio ogroman rezultat i za puno veće nogometne reprezentacije. Ali nama je nakon nekog vremena počelo izgledati gotovo normalno. Na turnire više nismo išli s nadom da ćemo proći skupinu i možda nekoga iznenaditi, nego smo stvarno vjerovali da možemo pobijediti bilo koga. Produžeci, penali i utakmicu bilo je na Euro 2024. protiv Italije. Imali smo prolazak u rukama, ali primili smo gol u 98. minuti i ispali u skupini. Ipak ostala je nada da Modrić, Perišić i ostatak ekipe imaju još jedno veliko svjetsko prvenstvo u sebi, ovo u Americi. Sve dok poraz od Portugala nije pokazao da se ova reprezentacija više neće vratiti u istom obliku. Čak su i na tom, vjerojatno posljednjem zajedničkom turniru, Modrić i Perišić ostavili brojke koje najbolje pokazaju koliko su obilježili ovu eru. Modrić je protiv Portugala upisao 202. nastup za Hrvatsku, dok je Perišić svojim 7. golom na svjetskim prvenstvima prestigao Davora Šukera i postao hrvatski rekorder. Kod Modrića je najteže objasniti koliko će se njegov odlazak osjetiti, jer on već dugo nije bio samo najbolji igrač reprezentacije. Gotovo 20 godina bio je čovjek kroz kojeg je prolazila cijela igra. Netko tko je tražio loptu kad je bilo najteže, smirivao utakmicu kada bi sve postalo kaotično i davao Hrvatskoj osjećaj da može ravnopravno igrati protiv bilo koga. Zato se njega ne može jednostavno zamijeniti drugim veznjakom i nastaviti sve po starom. Njegovim odlaskom Hrvatska ne gubi samo kvalitetu u sredini terena, nego i način igre na kojem je cijela momčad godinama bila izgrađena. Hrvatska gubi cijeli identitet. Slično vrijedi i za Perišića, koji možda nikada nije dobio istu pažnju kao Modrić, ali se stalno pojavljivao kada je bilo najvažnije. Zabijao Engleskoj u polufinalu i Francuskoj u finalu, Japanu 2022. a onda i Portugalu sad na ovom prvenstvu. Pa je teško zamisliti najveće trenutke ove generacije bez njega. Zbog toga je poraz od Portugala imao drugačiji osjećaj od prijašnjih ispadanja. Ovaj put bilo je jasno da će sljedeći veliki turnir imati drugog izbornika, drugčiju ekipu ili puno manje igrača na koje smo se oslanjali gotovo cijelo desetljeće. Ali to što završava najveće razdoblje hrvatske reprezentacije ne znači da nakon njega ostaje praznina, da je sad gotovo. Jer dok je stara garda igrala svoje posljednje veliko prvenstvo, nova jezgra Hrvatske već je bila s njima na terenu. Kad pogledaš što ostaje nakon Modrića i Perišića, situacija zapravo nije niti približno toliko loša koliko se često predstavlja. Naravno, nećemo pronaći jednog igrača koji će samo ući u Modrićevu ulogu i nastaviti sve po starom. Ali već sada imamo nekoliko mladih igrača koji mogu imati ozbiljnu ulogu, a iza njih dolazi još jedna grupa koja napokon treba dati pravu šansu. Petar Sučić je trenutno vjerojatno najbolji primjer. S 22 godine već je u prvoj sezoni u Interu dobio ozbiljne minute i postao prvak Italije, a na svjetskom prvenstvu nije izgledao kao netko tko je tamo došao samo skupljati iskustvo. Protiv Engleske je predivno namjestio gol Baturini i protiv Gane zabio i kroz cijeli turnir pokazao da se ne skriva kada utakmica postane ozbiljnija. Odmah su naravno krenule priče o novom Modriću, ali tomu stvarno ne treba stavljati na leđa. Sučić nije isti tip igrača i ne mora postati osvajač zlatne lopte da bi bio važan za Hrvatsku. Puno je bitnije to što je miran s loptom, dobro igra pod pritiskom i izgleda kao netko
tko se neće prepasti kad dobije veću odgovornost. Uz njega su Martin Baturina i njegov bratić, ja mislim, Luka Sučić. Dvojica drugčijih igrača koji mogu donijeti kreativnost i hrabrost s loptom. Baturina voli primiti loptu između linija, tražiti zadnji pas i pokušati nešto kada utakmica zapne, što je pokazao i golom protiv Engleske. Dok Luka Sučić, koji još uvijek čeka svoju pravu šansu, može povući loptu prema naprijed i već nekoliko godina skuplja iskustvo u Repki i La Ligi. Nitko od njih sam neće zamijeniti Modrića, ali možda ga ni ne trebaju zamijeniti 1-1. Umjesto jednog igrača kroz kojeg ide sve, Nova Hrvatska će vjerojatno trebati sredinu u kojoj će odgovornost biti raspoređena na više ljudi. U toj priči mogao bi kratkoročno imati i smisla i Josip Mišić. Uz mogući povratak Slavena Bilića, sve se više spominje da bi kapetan Dinama mogao ponovno dobiti poziv, iako to još nije potvrđeno. Mišić ima 32 godine i naravno nije budućnost reprezentacije, ali Hrvatska nakon Brozovića nije pronašla pravu šesticu koja će ostati ispred obrane i omogućiti mladim veznim igračima da budu slobodni prema naprijed. Mišić već ima 2 nastupa za Hrvatsku iz 2017. pa bi to zapravo bio povratak nakon gotovo 10 godina. Kada pričamo o igraču koji bi dugoročno mogao postati glavno lice nove generacije, meni je to i dalje Joško Gvardiol. Mislim, nema smisla praviti se da je iza njega dobro svjetsko prvenstvo. Početkom godine je slomio nogu, nije igrao mjesecima i kad se vratio tek pred kraj sezone, ušao je na to svjetsko bez pravoga ritma. To se vidjelo protiv Engleske i Paname gdje nije izgledao niti približno sigurno kao inače, nakon čega je protiv Gane i Portugala ostao na klupi, što je kompletno razumno. Ako govorimo da bi trebao postati jedan od glavnih igrača Hrvatske, onda treba pošteno reći da na ovom prvenstvu to nije pokazao. S druge strane, jedan slab turnir nakon tako duge pauze ne briše ono što je napravio prije toga. Ima 24 godine. Godinama igra u Premier Ligi za City i već je pokazao da kada je pravi, može biti jedan od najboljih braniča na svijetu. Teško je pronaći logičnijeg igrača koji bi u sljedećim godinama trebao preuzeti veći dio odgovornosti. Uz njega dolazi Luka Vušković, koji sa samo 19 već ima ozbiljnu sezonu Bundeslige iza sebe i 6 golova za Hamburg sa pozicije obrambenoga. Još je jako mlad i sigurno će biti uspona i padova u njegovoj karijeri, ali ako se nastavi razvijati ovim tempom, Hrvatska bi u njemu i Gvardiolu mogla imati stoperski par oko kojeg se obrana može graditi godinama. Ipak priča ne smije stati samo na igračima koje je Dalić već vodio na svjetsko prvenstvo, jer je to bio njegov odabir. Stvari će se dosta promijeniti kada dođe novi izbornik. Luka Stojković je nakon sezone s 42 nastupa i 15 golova za Dinamo sigurno jedan od prvih koji je zaslužio ozbiljniju priliku. Adriano Jagušić je tek napunio 20 i nakon odlične sezone u Slavenu otišao u Panathinaikos. Dok je Toni Fruk već bio dio kadra za svjetsko, ali još nije dobio dovoljno minuta da bismo stvarno znali gdje mu je pravo mjesto u Repki. Neće svi oni postati veliki hrvatski reprezentativci i nema sad smisla svakoga nakon jedne dobre sezone proglašavati budućom zvijezdom, ali moraju dobiti priliku. Liga nacija, kvalifikacije i prijateljske tekme postoje upravo zato da vidiš tko može prenijeti klupsku formu na reprezentativnu razinu, a tko ipak nije spreman s druge strane. Kad razbrojiš Petra i Luku Sučića, Baturinu, Gvardiola, Vuškovića, pa onda dodaš Stojkovića, Jagušića, Fruka i još nekoliko igrača koji će se sigurno pojaviti, jasno je da Hrvatska ne ostaje bez talenta. Talente imamo i talente smo uvijek imali. To nije problem. Pitanje nije imamo li igrače, nego hoćemo li ih dobro uklopiti i prihvatiti da nova reprezentacija neće odmah izgledati kao ona s Lukom Modrićem. Ipak postoji jedna pozicija na kojoj nemamo ni približno ovako jasan odgovor, a to je napad. Hrvatska još od odlaska Marija Mandžukića nije pronašla napadača za kojeg možeš mirno reći da je broj 9 za sljedećih 5 ili 6 godina. Na svjetsko su otišli Petar Musa i Igor Matanović, dok su Ivanović i Beljo ostali na listi pretpoziva. Najviše se je pričalo o Belji, koji je s Dinamom osvojio duplu krunu, te sezonu završio s 38 golova u svim natjecanjima, ali nakon takve godine nije ušao među konačnih 26 igrača. To ne znači da je Beljo sigurno rješenje ili da je Dalić morao boriti baš njega, ali pokazuje koliko je ta pozicija još uvijek otvorena. Imamo nekoliko zanimljivih kandidata, ali trenutačno nemamo napadača koji je uzeo dres, počeo redovno zabijati za repku i tu završio raspravu. Možeš imati odlične stopere, tehnički dobar vezni red, ali na velikom turniru često dobijaš jednu pravu priliku i
treba ti netko ko će ju pretvoriti u gol. Mandžukić nije bio savršen napadač, ali je momčadi davao dubinu, fizičku snagu i osjećaj da se nešto može dogoditi čak i kada igra ne izgleda dobro. A takvu sigurnost mi trenutačno nemamo. A upravo će slaganje napada, zajedno s potpuno novim veznim redom, biti prvi veliki posao čovjeka koji naslijedi Zlatka Dalića. Dalićev odlazak pokazuje da ovdje ne pričamo samo o zamjeni nekoliko starih igrača, nego o početku potpuno novog razdoblja. Gotovo 9 godina bio je lice ove repke uz Modrića i koliko god smo mu svi znali zamjerati taktiku, kasne izmjene, forsiranje pojedinih igrača i još 100 drugih stvari. 3 medalje kroz 111 utakmica i ostale pobjede ipak se ne mogu objasniti samo srećom. Njegova Hrvatska često nije igrala savršeno, ali je gotovo uvijek vjerovala da će pronaći način. Najveća greška bila bi pokušati napraviti lošiju kopiju stare Hrvatske. Ovi igrači nisu Modrić, Rakitić, Brozović, Mandžukić i Perišić, pa nema smisla forsirati isti stil igre i iste uloge samo zato što su prije funkcionirale. Možda će nova repka biti više građena oko obrane s Gvardiolom i Vuškovićem. Možda će Sučić i Baturina s vremenom preuzeti sredinu kompletno, a možda će se pojaviti netko kome danas gotovo uopće ne pričamo. U sve to dolaze i ogromna očekivanja. Zato ćemo morati prihvatiti da neće sve odmah izgledati dobro. Biće loših utakmica i mladih igrača koje će pogriješiti. A možda prvi sljedeći veliki turnir nećemo završiti ni blizu medalje. To ne bi značilo da je nova generacija propala, da smo gotovi, nego da prvi put nakon jako dugo vremena pokušavamo složiti Hrvatsku koja se ne vrti oko Luke Modrića. Dalić je ostavio rezultate koje će biti gotovo nemoguće nadmašiti, ali prvi zadatak njegova nasljednika nije osvojiti 3 nove medalje. Prvi zadatak je napraviti da prijelazi stare u novu Hrvatsku prođe bez velikog pada i da svi ovi igrači napokon dobiju priliku i da se pokažu mogu li stvarno preuzeti reprezentaciju. Kad sve zbrojimo, Portugal je stvarno bio kraj jedne ere, pogotovo nakon što je Dalić nekoliko dana poslije potvrdio odlazak. Modrić i Perišić možda još nisu službeno gotovi s karijerom u reprezentaciji, ali teško je vjerovati da ćemo na idućem velikom turniru gledati isto momčad, isti način igre i istu podjelu odgovornosti. To je tužan dio cijele priče, jer smo odrasli uz ovu generaciju i navikli se da nam svakih nekoliko godina daje trenutke koje ćemo pamtiti cijeli život. Ali nije pošteno reći da iza njih ne ostaje ništa, jer Hrvatska već ima dovoljno igrača da složi novu ozbiljnu reprezentaciju. Nova generacija neće uspjeti tako da pronađe novog Modrića i kopira staru, nego tako da pronađe svoj stil, svoje lidere i rješenje za probleme koje još uvijek imamo. Ako se pojavi pravi napadač i ako novi izbornik dobro poveže mlade igrače s onima koji još ostaju, Hrvatska i dalje može biti repka koju nitko ne želi dobiti na velikom turniru. Zato ovo je kraj jedne ere, ali nije kraj Hrvatske. Samo prvi put nakon jako dugo vremena ne znamo točno što dolazi sljedeće. A baš zbog toga će ovu novu reprezentaciju biti zanimljivo pratiti. Napišite mi dolje u komentarima tko bi po vama trebao biti glavno lice nove Hrvatske i koga vidite kao našeg napadača za sljedećih nekoliko godina. Ako želite zajedno pratiti ovu promjenu bez glumljenja da je sve savršeno, ali bez panike nakon svakog lošeg rezultata, pretplatite se na kanal.